Društvo multiple skleroze Zagrebačke županije održalo je akciju Zdrava kava na kavi sa svojim liječnikom. Tako su članovi kao i gosti imali prilike u ugodnoj i opuštenoj atmosferi postaviti dodatna pitanja, informirati se, ali i obilježiti Nacionalni dan multiple skleroze. Danas je naš veliki dan. Nacionalni dan oboljelih od multiple skleroze, znači u čitavom svijetu danas se obilježava taj dan. Možda ste primijetili da smo mi u narančastome, da su oko nas baloni boje narančaste. To je boja multiple skleroze. A ovo nam je došla ideja, izuzetno volimo grad Zaprešić, jer ovdje nam je sjedište udruge i došli smo na ideju, ajmo napraviti zdravu kavu i razgovor sa liječnikom. Evo ovo je, moram priznati, prvi put u karijeri da imam ovakav vid kavu s liječnikom. I jako mi se sviđa ovaj vid neformalnog druženja s našim bolesnicima. Svi smo naravno navikli da oni dolaze u jednom vrlo već formalnom settingu u bolnici gdje smo mi u kutama, sve službeno ophođenje preko stola i u ordinaciji. A ovdje imamo jednu drugu vrstu da možemo isto za stolom popiti kavu s našim bolesnicima i u jednom neformalnom ambijentu malo razgovarati o njihovim i problemima i naravno o pozitivnim stvarima, a isto tako o nekim potencijalnim, evo, pojavama lijekova ili malo pregledati laboratorijske nalaze i malo šire popričati ne samo s bolesnikom, već i s članovima obitelji i asistentima naših bolesnika. Obilježavanje se održalo u Zaprešiću kako se onda i nalazi samo sjedište društva, a sve s ciljem osvještavanja javnosti oboljelima od MS-a i njihovoj poziciji u zajednici i društvu. Preko 50 oboljelih je samo u gradu Zaprešiću, a preko 200 u Zagrebačkoj županiji. I evo, zahvaljujemo ovdje s ovoga mjesta kako predsjednici, tako i upravnom odboru društva koje brine kako o terapeutskom dijelu liječenja te bolesti, tako i o savjetovanju, informiranju i ukazivanju na neki način važnosti borbe protiv takve teške bolesti. Njima nedostaje prostor u Zaprešiću, ga nema, Zagrebačka županija nema, tako da se izrodila jedna ideja koja se i dalje danas nastavila, nadam se da će se u budućnosti realizirati, a to je upravo jedan mobilni tim koji bi obilazio svoje članove, jel, sa stručnim radnicima i bio im jednostavno podrška, da li će ići neurolog, psiholog, fizioterapeut, ali evo, to je jedna ideja koju treba u budućnosti razvijati. Multipla skleroza najčešća je kronična upalna demilenizacijska bolest središnjeg živčanog sustava. Većinom se pojavljuje između 20. i 50. godine života, uzrok same bolesti nije poznat, a žene od nje dva puta češće obolijevaju od muškaraca.